Dragi učenici, srdačno vas pozdravljam. Ja sam Sonja Kuštan i učiteljica sam hrvatskog jezika u osnovnoj školi Krapinske Toplice. Družit ćemo se tijekom današnje video lekcije. Danas ćemo, razgovarajući o bajkama iz zbirke priče iz davnine, koju ste, nadam se, pročitali, pomicati granice između stvarnosti i mašte. Na ovom satu slušat ćete i čitati ulomke iz bajki, te iznositi doživljaje i zapažanja vezane uz njih. Prepoznavat ćete elemente bajke u tekstovima, određivati temu i osnovnu misao. Prema onome što likovi čine, zaključivat ćete o njihovim osobinama. Uočavat ćete obilježja slavenske mitologije u pričama iz davnine. Na kraju ćete izraditi grafički organizator na temelju tema i ideja bajki i zbirke. Laptop ste već uključili, pripremite bilježnicu i olovku kao i bilješke vezane uz priče iz davnine ako ste ih izradili prilikom čitanja. Video snimku zaustavite u svakom trenutku kad rješavate zadatke ili pak želite nešto ponovno pročitati ili proučiti. Na koje vas bajke koje ste pročitali u nižim razredima podsjećaju ilustracije na ovoj sličici? Vjerujem da ste prepoznali nespretnog i dobroćudnog diva Regoća te simpatičnu, zaigranu, ali i mudru i promišljenu Kosjenku iz bajke Regoć koji su spasili djecu iz sela koja su, zbog zloće svojih stanovnika, uništena od vode zlovode. Je li vas Malik Tintilinić u mašti prenio u šumu Striborovu? Sjećate li se kako su on i njegovi domaći, uz pomoć Stribora, vladara šume, pomogli baki u borbi protiv snahe Guje? Nosite li u sebi sliku bake koja je uništila sve čarolije jer joj je ljubav prema sinu bila važnija od vlastite sreće? Već smo spomenuli naslov zbirke iz koje su bajke Regoć i šuma Striborova. Prepoznajete li autoricu na slici? Prisjetite se onoga što znate o njezinu književnom radu. Radi se o velikoj Ivani Brlić Mažuranić. Predstavili smo ju u prošloj video lekciji. Jeste li upamtili neke značajne podatke o njoj? Kad su književnica ili književnik predloženi za Nobelovu nagradu za književnost, to je velika stvar. Promislite koliko je kao spisateljica bila cijenjena Ivana Brlić Mažuranić, kojoj se to dogodilo dvaput. Tijekom prethodne video lekcije upoznali ste bajku Bratac Jaglenac i sestrica Rutvica i u njoj uočavali elemente bajke. Dobili ste zadatak da pročitate i ostale bajke iz zbirke priče iz davnine i napravite bilješke o njima. Na današnjem ćemo se satu zajedno prisjetiti ostalih bajki iz zbirke koje ste, nadam se, pročitali. Pritom vam mogu pomoći bilješke koje ste napisali tijekom čitanja. Ako pak zbirku još niste pročitali, neka vam ova video lekcija bude poticaj da to učinite. Riješite zadatke sa sličice i prisjetite se bajke Jagor. Pritom će vam pomoći ilustracije s desne strane od teksta i bilješke koje ste napravili tijekom čitanja. Poslušajte sada ulomak iz bajke i slijedite upute ispod njega. Bilo dijete po imenu Jagor, te ostalo nejako iza majke, uz maćehu zlu i pakosnu. Nemilosna maćeha kao zla godina bije dijete i hladom i gladom, a oca zatravila svakojakim travama, te i on za sina nemari. Trpio Jagor donekle trpio, ali djetetu onako malenu jednoga se dana srdašce prepunilo tuge. Ode siromašak u pojatu, legne licem u slamu i zaplače gorko. Što ću i kuda ću jadan? Puto čuje kako se nešto kroz slamu šulja, kao da je miš.
prišlo mu do uha i šapnulo. Ne plaći, dijete Jagore. Ne staraj se ni za što. Ima nas troje ovdje. Mi ćemo tebi valjati. Ispunite zadatke. Vjerujem da vas je rastužilo ponašanje zle maćehe prema Posingu. Koliko ga je to boljalo, vidljivo je na njegovom licu na prošloj sličici. Sreća je što su se kao protuteža zloj maćehi i babi poludnici, koja ima obilježja vještice, na Jagorovu stranu stavile kozica i kravica predvođene dobrim kućnim duhom Baganom. Na kraju i dobri Jagorov djed dolazi s onoga svijeta u pomoć unuku. To u čitatelju budi nadu da će i ova bajka, kao i većina njih, završiti sretno. Pred vama je ulomak iz bajke Ribar Palunko i njegova žena. Pročitat ću vam ga, a nakon toga ga samostalno pročitajte. Obratite pažnju na manje poznate riječi. Dozlogrdio ribaru Palunku njegov bijedni život. Zato se on zarekne da će 3 dana sjediti u svom čunu na morskoj pučini, a riba hvatati neće, ne bi li mu ovaj zavjet pomogao. Kad 3. dan istom počelo svitati, al se izmora izdigne srebrn čun, na njem zlatna vesla, a u čunu, kao kraljevna jasna, stoji bljeda zora djevojka. Idi kući, naći ćeš što ti treba, reče njemu zora djevojka. Kad on dokuće, al pred njega izađe sirota djevojka, sva umorna od dalekog hoda onamo iz Zagorja. Kad prošla večera, sjela žena uz Palunka da mu krati vrijeme, da mu priča priče. Priča ona o gavanima i carskim dvorima, o zmajevima što blago čuvaju i o kraljevni što u vrtu biser sije, a alem žanje. Ovo je žena Vilinska, pokazat će mi put do blaga zmajeva ili do vrta kraljevne, pomisli Palunko. Slijedite upute, usmeno odgovorite na pitanja i prisjetite se bajke. Pritom se možete poslužiti vlastitim bilješkama. Ako bajke niste čitali, pretpostavite što se dogodilo i naknadno ih pročitajte. Ribar Palunko čezne za bogatim i raskošnim životom, dok zora djevojka misli da bi mu život mogla oplemeniti i uljepšati obitelj. Na temelju bajki koje mu žena priča, Palunko zaključuje da ona ima čarobne moći, ne prepoznaje ljubav kao najveću životnu vrijednost. Te kad skoro izgubi najmilije, ženu i sinka Vlatka, shvatit će koliko mu znače. No dotada morao je proći brojne čudesne prepreke. Poslušajte ulomak iz bajke kako je potjeh tražio istinu, a zatim ga samostalno pročitajte. Bilo je to u vrlo davno doba. Na jednoj krčevini u staroj Bukovoj gori živio starac Vijest sa svoja 3 unuka. Zvali se oni Ljutiša, Marun i Potjeh. U šumi bijaše još nekud tamno i nemilo. Zato postade braći nekako strašno u ovoj tišini, jer se zorom prije sunca rado povlačio šumom, sve od krošnje do krošnje, zlobni bjesomar, vladar svih šumskih bjesova. Ele, kako bi se malo obodrili, stadoše oni pjevati i dozivati svarožića da izvede sunce. Što me zovete kad me se bojite, momčići ludovčići? Nasmije se blistavo momče, a bijaše ono svarožić. Nego hajde da vam pokažem svijet, i zemlju, i nebo. To reče svarožić, te omahnu zlatnom kabanicom i zahvati zlatnim skutom Ljutišu, Maruna i Potjeha. Braća na skutu kabanice viju se i kruže, a pred njima poče prolaziti cijeli svijet. Evo što vam je raditi. Ostanite na krčevini i ne ostavljajte djeda dok on vas ne ostavi. I ne idite u svijet ni za dobrim ni za lošim poslom, dok ne vratite ljubav djedu. Molim vas da pismeno riješite zadatke s ove sličice. Prisjetite se pročitanoga ili pak pretpostavite što će se dogoditi.
Rješavajući zadatke prisjetili ste se elemenata bajke. Kao i u svakoj bajci, i ovdje se radi o nekom davnom vremenu i mjestu koje nije moguće precizno odrediti. Sve se zbiva na nekoj krčevini, u šumi, u čudesnom dvoru s Varožićevom. Djed i njegovi unuci stvarni su likovi, a Svarožić i Bjesomar imaju čudesne moći. Svarožić može na svojoj kabanici provesti braću kroz cijeli svijet. Dobro čudan je i želi im pomoći, ispunjava im želju da vide svijet i daje im savjet kojim će im pomoći u životu. Bjesomar je negativan jer im želi nauditi. Da je Potjeh poslušao srce i ostao uz djeda kad mu je u njegovoj starosti najviše trebao, pronašao bi istinu koju mu je Svarožić rekao. To je ujedno i pouka bajke. U životu nas treba voditi ljubav prema bližnjima. Slušajući i čitajući sljedeći tekst, prisjetite se bajke Sunce Djever i Neva Nevičica. Tako bili mlinar i mlinarica, a oboje bili tvrda i krivična srca. Jednog dana, a bilo to ravno o koledama i cića zima, dođe do mlina neka baka, a na baki krpe i dronci. Ono pak ne bijaše baka kao što jesu bake, već ono bijaše mokoš. A mokoš znala je u svašta da se pretvori. I u pticu, i u zmiju, i u baku, i u djevojku. I još mogaše mokoš svašta načiniti, i zla i dobra. Ali jao si ga onomu koji joj se zamjeri, jer bijaše vrlo pakosna. Dobar vam dan, nazove dakle baka mokoš mlinaru i mlinarici, i da mi sameljete ovu torbu žita. Samljeću, polak torbe tebi za pogaču, a polak meni za naplatu. Pamo tamo, al mlinar ne htjede nikako da melje bez po torbe. Bila pak u mlinara kćerka, krasna djevojčica, a zvali je Neva Nevičica. Ražalilo se Nevi Nevičici kad je mlinar onako otpravio baku. Vrati se bako sutra kad budem sama, samljeću ti žito bez naplate. E, hvala ti, djevojčice, reče baka mokoš, bit ću ti na pomoći kud god budeš nogom prolazila, kad nisi čuvala nožice od ledene vodice, niti ruke od neplaćene muke. I još ću kazati mom unuku Suncu tko ga ovo dariva pogačom. Slijedite upute pa usmeno ispunite zadatke. Neka vam pomogne već pročitani ulomak, kao i ovaj koji se nalazi na sličici. Prema ilustraciji zaključite kako će bajka završiti. Mlinar i mlinarica pohlepni su i bezosjećajni ljudi kojima je važna samo zarada, a problemi ljudi s kojima posluju ih se ne tiču. Neva Nevičica zamjerila se mokoši jer nije prihvatila njezinu pomoć i savjet, te vratila ključeve carevni i postala njenom dvorjanicom. Ključeve je dala krasnom junaku Olehu Banu, a on ih vraća carevni, ali za ženu odabire milu i samozatajnu Nevu, te ju vodi u svoju banovinu. Čudesna mokoš, koja može poprimiti razna obličja, kao crna vrana okreće se protiv Oleha i Neve, zaboravljajući je da joj je ova pomogla. Ali nije zaboravilo Sunce, njezin unuk, i ono je pomoglo mladom paru da se, uz podršku svojih prijatelja, šumskih životinja, izbore protiv ljute carevnine vojske. Pogledajte fotografiju na ovoj sličici i zaključite o kakvoj se osobi radi. Poslušajte sada dio ulomka iz bajke Lutonjica Toporko i Devet Župančića, a zatim ga pročitajte u cijelosti. Na Rudinici probilo izemlje devet javorića, ali niotkud vode nema. Ražale se župan u Jurini javorići, pa on zapovjedi kmetovima da navedu vodu do njih. Dok se župan tako oko javorića bavio, dotle nebom djed Neumika prolazio. Opancima od oblaka do oblaka koraca, u dva koraka nebo prođe, čepicom vedricom na izvoru vodu crpe, te širom po livadama rosu polaže. Bradom pak o vjetar razmahuje, a noktima oblake para, pa gdje treba kišu obara. I maglu rastjeruje, da sunce ugrije zemlju prigleda, da pšenica klije. Umilit ćeš se djedu Neumiki ako vlat na travčici ispraviš,
a ako stablu pomogneš, on tebe za brata prima. Dobra li čovjeka ovoga župana, gdje i na sitne javoriće gleda? Hajde da mu pomognemo. Bila u župana teška tuga na srdašcu, što mu mušku djecu smrt odnosi, kano da se dušman na njih zarekao. Mili Bože krasnih javorića, da je meni u dvoru takovih 9 župančića, uzdahne župan. Samostalno pročitajte što se dalje dogodilo. Usmeno riješite zadatke na sličici. Prisjetite se bajke koju ste čitali, iskoristite bilješke ili nađite prava rješenja i odgovore služeći se pročitanim tekstom i maštom. Osnovna misa ove bajke usko je povezana s ekologijom, jer promiče ideju koliko je važan život usklađen s prirodom. Samo ime djeda Neumike upućuje na to kako on izgleda i povezano je s njegovom neurednošću. Ipak, ta je neurednost također u službi prirode. Sjetite se, noktima oblake para, bradom vjetar razmahuje. Djed je tvrde čudi, ali meka srca prema onima koji vole prirodu, pa je stoga i pomogao županu. Od javorića stvorio dječačiće. No županova gospođa navikla na zaštićen život u dvoru, ne može podnijeti da djecu izloži prirodi kako to djed traži. I eto nevolje, jer se djed naljutio. No župančićima će pomoći Toporko, dječačić koji je postao od grabića, a kojega je odgojila baka koja ga je beskreno voljela. No znala je odakle je potekao i koliko je važno da odrasta u prirodi. Njega djed posebno voli, baš zbog te povezanosti s prirodom. Toporko je dražesan, ali i prepreden dječačić, sklon tumaranju prirodom i on jedini može nadmudriti neumivenoga djeda. Čudesni likovi iz Ivaninih bajki plod su njezine mašte, ali su i utemeljeni na nečemu. Saznajte odakle joj inspiracija za Mokoš, Svarožića, Malika Tintilinića i ostale. Spomenuti likovi dio su slavenske mitologije. Utemeljeni su na božanstvima starih Slavena koje je Ivana preoblikovala u svoje čudesne likove. Slijedite upute na ovoj sličici pa izradite grafički prikaz vezan uz temu i ideju bajke koje ste pročitali kao lektirno djelo. Ako pak to još niste učinili, prisjetite se svega što ste pročitali i čuli tijekom ove i prethodne video lekcije, pa uz pomoć teksta na poveznici izradite prikaz. Usporedite vlastite uratke s ovim na sličici. Ako je potrebno, dopunite prikaz. Pomoću tablice na sličici vrednujte vlastitu aktivnost i uspješnost tijekom video lekcije. Neva vas nagrađuje za trud i zahvaljujem vam što ste zavirili u čudesan svijet bajki Ivane Brlić-Mažuranić. Ako još niste samostalno pročitali priče iz davnine, molim vas da to učinite. Za kraj odaberite zadatak vezano uz to jeste li filmoljubac ili knjigoljubac, a može i oboje, pa uživajte. Dragi sedmaši, nadam se da ste uživali u učenju. Pozdravljam vas do neke nove video lekcije.